Hrvatski nogometni klub Šibenik imao je katastrofalan ulaz u novu sezonu. U prve četiri utakmice upisano isto toliko poraza, pa se uprava kluba pozdravila sa Zoranom Slavicom. Iako je debitirao visokim porazom od druge momčadi Hajduka, iskusni Borimir Perković poslao je ohrabrujuće poruke. Želio bi, neću reći, čak pohvaliti, nego ishvaliti svoje igrače. Ne znam koji kompliment bi im dao. Jako sam zadovoljan i sretan zbog svega onog što sam vidio danas kako su odigrali utakmicu. Govorimo kako smo igrali. Rezultat je ružan, mislim da ga nismo zaslužili. Ali kada je riječ o igri, onim zahtjevima i onome što sam tražio od njih, reći ću vam da sam oduševljen sa sve do jednim svojim igračem. Bili su fenomenalni. Šibenik je, pokazat će se, u Borimiru Perkoviću dobio pravoga čovjeka, a olakotna okolnost zasigurno je bilo jačanje igračkog kadra. Na samom kraju prijelaznog roka stigli su Šare, Brekalo i Okečuku. Prva pobjeda stigla je u petom kolu protiv Kustošije, da bi uslijedila i nova protiv Sesveta na Šubičevcu. Osvojena tri boda zasjenila je ozljeda kapetana momčadi Josipa Maleša, bez kojega ostaju do kraja polusezone. Trener Perković nastavlja s obrnutom psihologijom. Opuštanja nema. Neke stvari koje sam vidio u drugom poluvremenu kod nekih igrača mi se nisu svidjele i to ćemo, normalno razgovarat ćemo o tome, bit će upozoreni na to jer nije dobro ako budu ponavljali te greške. U svakom slučaju, evo, na kraju pobijedili smo, ali vjerujte mi, volio bi da smo izgubili možda 4-0, ali da imamo ovog Maleša da se nije ozlijedio. Šibenik je hvatao sve bolju formu. Faktor koji ih je dijelio od većeg iskoraka prema vrhu ljestvice bila je nešto slabija realizacija. Narančasti su u 16 odigranih utakmica od Perkovićeva dolaska upisali 7 pobjeda, 5 neodlučenih rezultata i 4 poraza. Posebno impresivna statistika u zadnjih 10 utakmica kada su samo jednom poraženi i to od Gorice u gostima. Gledajući taj uzorak, Šibenik je najuspješnija momčad u drugoj ligi. Svakako treba istaknuti i plasman u osminu finala Hrvatskog nogometnog kupa. Na Šubičevac je stigao Hajduk i u reprizi finala kupa iz 2010. upisao minimalnu pobjedu, a Šibenčani su pružili odličan otpor pred punim gledalištem u vrućoj atmosferi. Trener Perković bio je ponosan na svoju momčad. Ja bih najprije rekao da mi je bilo drago vidjeti sve ono što su pokazali moji igrači. Jako sam zadovoljan, bez obzira što smo 70 minuta igrali sa igračem manje. U smislu tehnike i taktike bili smo stvarno jako dobri, a isto tako u smislu htjenja, volje, želje, trke, borbenosti. Pa rekao bih da smo parirali Hajduku u svemu, da nismo bili u podređenom položaju, bez obzira što, reći ću još jednostavno, igrali 70 minuta sa igračem manje. Velika potrošnja u kupu nije ostavila traga u izvedbi Šibenika. Preostalih 6 utakmica do zimske stanke odrađeno je bez poraza uz 3 pobjede. Padali su Hajduk 2 na Poljud, pogotkom Ali Spahića. Kustošiju je srušio Okečukvu, da bi na krilima mladog i talentiranog Luke Celića Šibenik zaključio polusezonu pobjedom protiv Varaždina. Nakon svega, učinak od 26 bodova dovoljno za 7. poziciju. Ako se uzme u obzir da su drugoplasirani Gorica i Dugopolje udaljeni samo 5 bodova, jasno je da Šibenik na proljeće može napasti sam vrh ljestvice. Trener Perković na kraju je otkrio i tajnu uspjeha. Optimizam je, od kad sam ja barem došao, stalno inzistiram na njim. I to je nešto što bi trebao imati Šibenik uvijek. Pa možda i da smo u lošijoj situaciji nego da jesmo. Pesimizam ništa ne donosi. Trebamo biti optimistični, vjerovati u sebe. Ja bih htio da još neki igrači moji još više vjeruju i to je ono na čemu ću ja raditi u drugom dijelu dosta.